Zahvaljen Isuse Marija. Na početku još jedne emisije iz Evanđelja u život, sve vas srdačno pozdravlja urednica emisije Josipa Vukoja. U siječnju ove godine generalni ministar Franjevačkog svjetovnog reda Tibor svim članovima reda obratio se sljedećim riječima. S velikom radošću vam najavljujemo slavlje koje obilježavamo ove godine, 800 godina od pravila Memoriale Propositi. U ovome pravilu pronalazimo detalje mnogih vidova bratskoga života. Kako da prigrlimo one koji žele biti dio bratstva, detalje o zavjetovanju. U ovome dokumentu pronalazimo duhovni život pokorničkog pokreta prve braće i sestara koji su slijedili način života svetoga Franje. Sažetak toga bi se mogao iskazati ovako. Pokornički život, post, djela milosrđa, molitveni život. Život u bratstvu, živjeti ljudske vrednote, brinuti o ljudima, donositi obiteljski život u bratstvo, biti nositelji mira i dobra. Možemo reći da je ovaj dokument bio nadahnuće za naš način života i iz tog razloga kao red slavimo 800 godina njegova proglašenja zajedno s braćom i sestrama trećega samostanskog reda. Ovim riječima Tibor je dakle pozvao članove trećeg reda diljem svijeta da obilježe 800. obljetnicu od našega prvog pravila, dodavši: povijest nas uči da poziv i poslanje trebamo neprestano iščitavati u različitim povijesno-kulturnim političkim razdobljima. Istodobno trebamo nastojati biti vjerni izvornome pozivu kao ljudi svoga vremena. Zapravo povijest se stvara svakoga dana. Stoga svaki dan trebamo tražiti od Gospodina mudrost kako bismo iščitavali znakove vremena koji uvijek ukazuju na Božji plan za nas. Naši korijeni nas pozivaju da budemo hrabri u stvaranju povijesti prema Božjem planu. Memoriale Propositi ili spomenica o načinu života, koja je napisana 1221. godine, važan je dokument za Franjevački svjetovni red, jer se smatra da je tim i uspostavljen treći red svetoga Franje. Iako je spomenica službeno potvrđena 1289. godine od strane pape Nikole IV. Na temelju Memoriale Propositi nastala su kasnija revidirana pravila života Franjevačkih svjetonjaka, pa i ovo današnje aktualno iz 1978. godine. Na ovaj poticaj Međunarodnog vijeća kao i Nacionalnog vijeća Franjevačkog svjetovnog reda u Bosni i Hercegovini i mjesna bratstva u Hercegovini obilježila su 800. obljetnicu Memoriale Propositi. Područna učiteljica formacije Marija Krešić pripremila je radne materijale koji su poslani bratstvima, a sadrže teorijski dio o našem prvom pravilu te rad u grupama. Ipak većina bratstava odlučila se pozvati upravo Mariju da im održi izlaganje na ovu temu. U svojem izlaganju Marija je govorila prvenstveno o povijesti razvoja našega reda, kako se mijenjalo naše pravilo, te je stavila naglasak da je važno poznavati povijest kako bismo mogli izgrađivati svoj vlastiti identitet svjetovnog Franjevca, te da se vratimo na izvore. Recimo, prvo pravilo na prvo mjesto stavlja naglasak na pokoru, te je i Marija posebno istaknula da bismo se i mi u današnjem vremenu trebali vratiti na te izvore. Nakon izlaganja slijedio je rad po grupama u kojem su sudionici uspoređivali sadržaj prvog pravila s današnjim pravilom. Uvidjelo se kako je temelj i načelo Franjevačkog svjetovnog reda ostalo isto, ali su se promjenom životnih okolnosti promijenile i određene točke pravila. Sada ćemo poslušati jedan glazbeni broj, a u nastavku ćemo čuti dio iz Marijinog izlaganja o 800. obljetnici Memoriale Propositi. Dragi slušatelji, u nastavku emisije donosimo snimku predavanja
područne učiteljice formacije Marije Krešić, u kojemu govori o prvom pravilu Franjevačkog svjetovnog reda koje je napisano prije 800 godina. Ja sam za danas pripremila jedno predavanje kojim ću vas evo ukratko podsjetiti na povijest našeg reda i reći ću nešto o tom prvom pravilu memorijale propoziti. Za kasnije sam pripremila jedan rad po grupama. Kako je nastao naš Franjevački svjetovni red? Evo, prije nego što je Sveti Franjo ustanovio i prvi red, i drugi red, pa i treći, postale su u crkvi mnogi pokornički pokreti. Naime, kako su nastali ti pokornički pokreti, koja je njihova uloga bila u prvoj crkvi? Vi znate, jel, kad je dolazilo do obraćanja, kako je se širilo kršćanstvo, oni koji su jeli u odrasloj dobi prešli na kršćanstvo, oni su često jeli morali vršiti pokoru za svoje grijehe. Isto mi kao danas, jel, kad se ispovjedimo, dobijemo pokoru za grijehe. Međutim, jel, u to vrijeme baš se naglašavala ta pokora u vidu, jel, molitve, milostinje i posta. No međutim, s vremenom su u crkvi nastali ti pokreti koji su dobrovoljno činili pokoru za obraćenje grešnika. Tako da su oni dobrovoljno činili, jeli, pokoru i posta i molitve i milostinje. I ne znam, evo, koliko ste upoznati da je Sveti Franjo na početku svog obraćenja, on je bio taj član pokorničkog pokreta. Piše u legendi Trojice drugova kako je Franjo kao brat pokornik proveo 2 godine i kaže se da su i njegova prva braća bili također dio tog pokreta. Prema tome, ono što je obilježavalo naš, jeli, treći red jest upravo ta pokora. I čak je Papa Franjo na svom govoru naveo da se mi vratimo toj pokori. Znači on, evo, sad ću malo pročitati iz ovog pisma Pape Franje. Mislim, evo, da bi vam bilo korisno da čujete, možda ste neki već pročitali to pismo, ali evo malo da se podsjetimo. On kaže kako Sveti Franjo u svojoj oporuci opisuje svoj vlastiti put obraćanja ovim riječima, koje s vama veoma poznate. Gospodin ovako dade meni bratu Franji da počnem činiti pokoru. Dok naime bijah u grijesima, bilo mi odveć gorko gledati gubavce. Ali same Gospodin dovede među njih i iskazah im milosrđe. A kad sam odlazio od njih, okrenulo mi se u duševnu i tjelesnu slast ono što mi bijaše gorko. I poslije sam malo ostao pa otišao iz svijeta. Znači, proces obraćanja je ovo. Bog preuzima inicijativu. Gospodin ovako dade da počne činiti pokoru. Bog vodi pokornika na mjesta na koja nikad nije htio ići. Bog me je odveo među njih, među gubavce. Zatim pokornik odgovara prihvaćanjem da se stavi u službu drugih i čini milosrđe. Rezultat je sreća. Ono što mi bijaše gorko, okrenulo se u duševnu i tjelesnu slast. Upravo je to bio put Franjinog obraćenja. I to je, draga braće i sestre, ono na što vas potičem da ostvarite u svojim životima i u svom poslanju. I molim vas, nemojmo miješati činjenje pokore s djelima pokore. Post, milostinja, mrtvljenje su posljedica odluke da otvorimo svoja srca Bogu. Otvorite srca Bogu, otvorite srca Kristu, živeći među običnim ljudima na način Svetog Franje, kao što je Franjo bio ogledalo Kristovo, tako i vi možete postati ogledala Kristova. Po meni, evo, jako lijepe riječi koje nam je uputio Papa Franjo. I on nas, evo, u svom govoru isto tako vraća na ove izbore. Vraća nas na početak, vraća nas na put pokore, na put obraćenja. I on kaže, nije dovoljno samo činiti dijela pokore, nego je potrebno da mi obratimo prvo svoja srca. To znači da se mi neprestano živimo obraćeničkim načinom života, da živimo po Božjim zapovjedima. Ono što je obilježilo i prve godine Franjinog djelovanja jest upravo pokora. Evo, i on je sam rekao kako je Gospodin ovako dade meni bratu Franju da počnem činiti pokoru. I ta pokora je bila zapravo, jel, središnja tema svih njegovih propovijedi. I vi u našem pravilu na početku imate ono pismo svim vjernicima koje je napisao Sveti Franjo i tamo stoji o onima koji čine pokoru i onima koji ne čine pokoru. I naš prvi red je se u početku zvao pokornička braća i sestre. Prema tome, naglasak je bio na pokori.
Znači, u tom pismu svim vjernicima, znači, sveti Franjo se obraća braći i sestrama koji čine pokoru i onima koji ne čine pokoru. Postoji i druga revidirana verzija tog pisma svim vjernica, gdje on daje upute svim kršćanima, redovnicima, klericima, laicima, ljudima i ženama, svim stanovnicima čitavog svijeta, kako živjeti na ovom svijetu i zadobiti spasenje. Počevši od ljubavi prema Bogu, onda koja se nastavlja na ljubav prema bližnjemu, pa ljubav prema neprijateljima, onda kako živjeti milosrđe, poniznost, čistoća, jednostavnost, naglašava se ispovjede, euharistijsko zajedništvo. Znači, u tom pismu sveti Franjo daje jasne upute kako živjeti evanđelje u svjetovnim prilikama. No, evo, postavlja se pitanje, evo, kako je nastao treći red, kako je sveti Franjo došao na tu ideju da osnuje i treći red. Kaže se da je, evo, sveti Franjo, obilazeći sela i gradove, da je on u jednom mjestu tako propovjedao oduševljeno, da su ljudi koji su slušali, znači, bio je tako Duhom Svetim nadahnuo, da su svi ljudi u tom selu koji su, i gradu koji su ga slušali, da su poželjeli slijediti njegov način života. I Toma Čalanski to opisuje ovako, kaže: mnogi su iz naroda, plemeniti i neplemeniti, klerici i laici, božanskim nadahnućom taknuti, počeli pristupati k svetom Franji sa željom da doživotno vojuju pod njegovim vodstvom i po njegovoj nauci. Isto tako opisuje se i u zgodama svetog Franje i njegovim drugovima, kako je sveti Franje naumio osnovati treći red. Tamo stoji kako je sveti Franje dugo razmišljao što je njegov put, na što ga Bog poziva. Poziva li ga Bog na put molitve i kontemplacije, na neki, jel, pustinjački način života, ili ga Bog poziva da propovijeda. I on je, da bi saznao, jel, što je Božja volja za njegov život, on je zamolio sestru Klaru i brata Silvestra da mole na tu nakanu. A ni brat Silvestra ni sestra Klara nisu znali zapravo da mole na tu istu nakanu, i oboje su došli s istim odgovorom svetome Franju. Oboje su rekli zapravo kako mu je Gospodin poručio da pođe i da propovjeda, jer ga je pozvao ne radi njega samoga, nego radi spasenja drugih ljudi. I tamo stoji, kaže, nakon toga sveti Franjo je u naselju Kanara s takvim oduševljenjem propovjedao da su svi stanovnici, muško i žensko, htjeli ostaviti naselje i poći za njim. I sveti Franjo im je tada rekao: nemojte žuriti, već ću vas uputiti što trebate činiti za svoje spasenje. I u povijesti Franjočkog svetovnog reda smatra se da je tada sveti Franjo naumio osnovati treći red kako bi se pobrinuo za spas svih ljudi. Evo, već sam spomenula ovo pismo svim vjernicima, u jednu verziju koju nalazimo na početku našeg pravila. I, no, međutim, Memoriale propositi je napisao kardinal Fugolin, i to je više pravilo. Kad vi čitate ovo pismo koje je napisao sveti Franjo, ono daje dosta općenite upute za život, kako živjeti evanđelje u svjetovnim prilikama. Ono obiluje mnoštvom citata iz Biblije i evanđelski je nadahnuto. No, kad čitamo Memoriale propositi, vidimo da ima dosta normativni pravni karakter, da dosta se taksativno nabrajaju koje su obveze pokornika, koji su zahtjevi koje oni trebaju preuzeti, kako konkretno trebaju živjeti. I kaže se, jel, kako zapravo ova Franjina pisma svim vjernicima služe kao nadopuna tom pravilu Memoriale propositi, da su oni dosta, jel, ovo pismo svim vjernicima je kao evanđelski nadahnuto da nadopunije ovo pravilo Memoriale propositi. Što znači Memoriale propositi? To je spomenica o načinu života. Naime, propositum znači životni naum. I inače, samo pravilo se sastoji od 39 članaka i u njima se navode jasne upute za život braće i sestara pokornika, a Memoriale propositi počinje ovim riječima. Kaže: počinje pravilo života braće i sestara pokornika. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga, amin. Ovo je spomenica o načinu života Memoriale propositi braće i sestara od pokore koji žive u vlastitim domovima, započeta godine Gospodnje 1221. Prema tome vidimo da u samom, jel, na početku samog pravila Memoriale propositi imamo i tu uputu da se to odnosi, jel, na pokorničku braću i sestre koji žive u svojim domovima, u svojim obiteljima, u svjetovnim prilikama, i da je to pravilo zapravo nastalo 1221. godine. I u tom pravilu se zapravo od pokornika traži preuzimanje
posebnih i moglo bi se reći i zahtjevnih obveza. Tu je zapravo napisan jedan program evanđelskog života koji je uključivao stvarno neke konkretne obveze koje su pokornici preuzimali na sebe. Ovdje ću samo iznijeti neke zanimljive dijelove iz memorijale propositi da vidite, da možete vidjeti kako je izgledao sadržaj pravila. I tu ćete uočiti zapravo zbog čega je se i naše pravilo i mijenjalo kroz povijest. Tamo stoji da pokornici moraju nositi odjeću jednostavnu, neobojeno sukno, i tamo stoji točno neka cijena ne prelazi 6 ravenskih novčića po laktu. Na tome navodi se kolika treba biti cijena te odjeće koja se nosi maksimalno, da smiju nositi samo janjeću kožu bez svile, onda izbjegavati bilo kakve ukrase. Tamo stoji neka ne idu na nečasne gozbe, predstave i plesove. Zatim post od mesa svaki dan, osim nedjeljom, utorkom i četvrtkom. Zatim da svi svakodnevno trebaju moliti 7 kanonskih časova sa 7 očenaša. Mi molimo jutarnju i večernju, a oni su bili pozvani moliti svih 7 kanonskih časova, isto kao svećenici. Zatim ispovijed 3 puta godišnje, a pričest na Božić uskrsi duhove. Ovo vam može biti čudno, zašto samo ispovijed 3 puta godišnje i pričest isto na Božić uskrsi duhove, ali u to vrijeme, u to povijesno doba nije se često ni ispovijedalo ni pričešćivalo, tako su bile povijesne prilike. Evo, Bogu hvala, to je se danas promijenilo. I znate da i u katekizmu Katoličke crkve danas stoji kako je se potrebno jedanput godišnje ispovjediti i uskrsu pričestiti. Prema tome, za to vrijeme ovo je bilo dosta i napredno, tražilo se od njih čak ispovjedi 3 puta godišnje i pričest na Božić uskrsi duhove. I možete sad zamisliti da mi živimo po ovom pravilu iz 1221. godine. Zatim tamo se navodi kako su pokornici obvezni davati desetinu od svojih primanja, i to za siromašnije članove reda. Zabrana nošenja i korištenja oružja. Evo vidite, u pravilu se navodilo da oni koji su bili pokornici da su bili izuzeti od nošenja oružja. Jer u to vrijeme mnogi ratovi. Onaj tko je bio pokornik u to vrijeme bio je izuzet od tog pravila, znači oni nisu smjeli nositi oružje i koristiti, nisu išli ni u rat. Zatim zabrana zaklinjanja, prilog za siromašnije članove reda, isto kao što i mi danas dajemo prilog, pohađanje bolesnih članova reda, sprovodi molitva za pokojne članove i mir s bližnjima. Vidimo zapravo da memorijale propositi sadrži neka jasna pravila, konkretne upute za život u svjetovnim prilikama ako ćemo mi živjeti tim pokorničkim načinom života, i to dosta stroga pravila vezana i za odjevanje i za post i ono što se odnosi na molitvu. Točno je navedeno što trebaju pokornici moliti i kada trebaju moliti, zatim vezano i za ispovijed. Tamo se navodi i život u bratstvu. To već je naše prvo pravilo naglašavalo važnost života u bratstvu, što je zapravo središnja točka našeg reda. Možemo zapravo vidjeti da je se s razlogom naše pravilo mijenjalo kroz povijest. Već sam napomenula da je ovo naše današnje pravilo 4. verzija pravila. Znači, memorijale propositi je 1221. godine, ali nije odobreno tada bilo od pape, nego je tek 1289. godine je papa Nikola IV. Odobrio naše prvo pravilo, Bulom Supramontem. Zatim je se ponovo mijenjalo naše pravilo 1883. godine, to je pravilo pape Leona XIII. I 1978. nakon drugog Vatikanskog koncila ponovno se uočava da je potrebno mijenjati naše pravilo u skladu sa povijesno-kulturnim okolnostima. I tako da mi danas imamo ovo pravilo pape Pavla VI. Iz 1978. godine. Ja sjećam kad sam ja tek krenula u treći red, i onda je moja mama meni rekla, pa kako vi to tako, nemate onaj pasić,
kako vi samo niste u crkvi da se molite Boga, nego vi uvijek nešto radite, nekud idete, kako je to... Rekao je da sama mami objašnjavala da je se pravilo promijenilo, da ona je znala jel, kako su ove trećarice naše stare živjele po pravilu, jel, starijem, jel, ona, kako je se jel, 1978. pravilo je se naše promijenilo, više nismo mi obvezni nositi onaj pasić i nismo jel, u našem pravilu današnjem ne navodi se točno ni što trebamo moliti, ni koliko trebamo moliti, nego je dosta... Dosta nam je jeli, ostavljeno to na izbor i na nama je jeli, da se mi odlučimo jeli, kako ćemo i što ćemo moliti, kako ćemo živjeti i dosta se vraćamo ponovo na evanđelje, na one izvore jeli, što se tiče jeli, što stoji u evanđelju. Poštovani slušatelji, u proteklim minutama čuli smo kako su članovi Franjevačkog svjetovnog reda u Hercegovini obilježili 800. obljetnicu od nastanka prvog pravila reda, o čemu je govorila Marija Krešić. Hvala vam što ste bili s nama u emisiji Iz evanđelja u život, a pozivam vas da i dalje ostanete na valovima radiopostaje Mir Međugorje. Mir vam i dobro.